Ovo je razglednica Hrvatske za početak turističke sezone koju je objavio cijeli svijet. Od američkog Forbesa preko BBC-a do glasa Rusije. Svi pišu o hrvatskoj sramoti u kojoj su deblji kraj izvukli, mahom snimatelji i novinari TV ekipa. Policija nas nije zaštitila, država nas nije zaštitila. Građanima i građankama, izgrednicima, nasilnicima dozvoljeno je da bacaju kamenje, da bacaju eksplozivne naprave na građane koji su se mirno okupili. Bili smo na prajdovima po cijelom svijetu, no hrvatski je poučak za sudionike bolniji od beogradskog. Sada je već zrcalno jasno, pomno se pripremao mjesecima. A nama novinarima ovo je bio i prvi susret s 10.000 pari očiju iz kojih sjeva mržnja, bijes i želja za ubijanjem. Ali zvuče kao pun Hajdukov stadion ljudi koji viče ubi, ubi pedere. Cigani. Splitski Pride incidentima se obilježavao svakog dana, ali javnost o tom nije bila obavještavana. Dan prije povorke aktivisti već doživljavaju napade. Policija stoji i mirno gleda. Privođenja, ali ni upozorenja nema. Huligani uspijevaju bježati nekažnjeno. Pa malo se bojim. Pa u jednom trenutku jedan mladić je srušio nekakvu njihovu instalaciju, jel? I policajci su potrčali prema njima. Eto, on je bio malo brži, ali... Nema veze, zabilježenje u svakom slučaju. Kerum odmah zabranjuje postavljanje gej zastave na stari gradski jarbol, no LGBT pokret donosi svoj. Javno okupljanje koje sutradan treba uslijediti ipak se dopušta iz gradskog ureda, ali ne i podupire. Dogradonačelnici gospodina Keruma rekli su da njihovi ciljevi ne podržavaju ciljeve Zagreb Prajda, to jest da ne podržavaju ljudska prava LGBT osoba. Gradski vrt prije same povorke osigurava koridor policajaca. Tu su sa psima naoružani do zuba. Izgreda još nema, ali su građani zbog najavljenih organiziranih napada u strahu. Tek se rijetki odvažuju priči aktivistima. Ono što se zeti je ogromna količina straha, animoziteta koji meni ne treba u gradu koji živim. A došla sam dati podršku ljudima. Eto, ja nisam iz te populacije, ali mislim da je to demokracija, da je to u redu da dođem. Ovo je jedan jako interesantan dan za Split. Ja bih rekao da je jedan pedagoški dan. Split dobije zapravo jednu prvu kolektivnu lekciju seksualnog odgoja. No čim je lekcija krenula, strah je bio neizostavan. Kamenje veličine šake, staklene boce, baklje, upaljači. Građani bijesno i na rubu probijanja policijske zaštite gruvaju po paradi. S druge strane, iz pojedinih kafića, pljesak potpore i ohrabrenja u borbi za jednakost. Dva različita lica istog grada koji će, umjesto po svojim sportskim uspjesima, ostati zapamćen po fašističkim ispadima. Ja sam malo prije razgovarao s jednim kolegom koji je uvjereni katolik i koji upozorava da je postotak homoseksualizma među svećenstvom toliki da bi ovu paradu trebalo podržati baš sa stanovišta katoličkog dobrog odgoja. Nakon ulaska na Splitsku rivu zastrašujući se prizori nastavljaju. Policija i dalje stoji u stavu mirno. Privode se pojedinci koji kasnije nisu kažnjeni, već samo udaljeni s mjesta događaja. Prijeti se i poznatom književniku da neće više gradom hodati. Splićani mu skandiraju, noge će mu lomiti. Tvoje gude nećeš dobijeti, jasno! Govna triba, baci govna jedna! Pa bilo je dosta zastrašujuće, ali ja mislim da je trebalo suočiti se s tim strahom i sa tom gomilom i zapravo je trebalo doći samo zbog ovih što su vikali i da bi im čovjek pokazao da ih se ne boji. Povorka ipak prolazi. Šokirani sudionici traže smjenu ministra Karamarka. Ovo je do sad najlošije organiziran što se tiče sigurnosne situacije, jer je kontakt između publike, odnosno ljudi i aktera, vrlo mal. Čak jednoredni policijski kordoni nisu bili dovoljni da spriječe ovakve stijene koje lete svako malo. Evo vidite, ovdje su me pogodili, sam spasio jedniću glavu. Dakle, nekoliko navrata se činilo kao da će nasilnici, ili drugačije ne mogu nazvat, probit ogradu i ući među prosvjednika. Tenzije ni nakon sat i pol ne popuštaju, a zarobljeni aktivisti, okruženi razjarenom gomilom, više nemaju kud. Ljudi još uvijek bacaju kamenje, jedan čovjek je odvezen vozilima hitne pomoći, krvari, ozlijeđen je u glavu, bacani su veliki kameni. Naravno, nitko od političara iz zemlje nije se pojavio na skupu, ali danas svi britko komentiraju i daju izjave kako im je žao zbog krvave Splitske subote, u kojoj je 4 novinara ozlijeđeno. Ipak, prajdovci su svog keruma spustili do mora. Ponosite li se danas svojim Splitom? Ja sam jako ponosan. Split je leglo demokracije, ljudskih prava i svega ostalo, kako se ono kaže. Provokacija transparentima s jedne, a pjesmom s druge strane. Vole svoje dečke i daju meni pić.
pičke, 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 čke! Ni jedna ni druga poruka nije naišla na plodno tlo. Sve se pretvorilo u međusobnu provokaciju, a ishod je slika kojom ćemo reklamirati našu malu zemlju za veliku nuždu. Umjesto slogana Moj partner je moja obitelj, ovogodišnji splitski Pride obilježit će slogan Ako vi mislite biti pederi, mi uopće ne mislimo. Nakon što je naprasito prekinut Pride, u tijeku je evakuacija kako novinara, tako i sudionika ove parade, koji sada više ne nazivaju parada ponosa, nego hrvatske sramote. U ovom trenutku mogu reći da smo 81 osobu priveli, u tijeku su prekršajne obrade, tek nakon tih prekršajnih obrada onda ćemo moći izvijestiti o kojim se utvrđenim prekršajima radi. Još veći šok od krvavih glava uslijedio je saznanjem kako, nakon svega, policija za jučerašnje nasilje na rivi tijekom gay pride-a nije podnijela nijednu kaznenu prijavu. Kazneno će odgovarati samo tri mladića koje su uhvatili sa cvijetom marihuane. Kazneno nije prijavljen čak ni mladić koji je na policajca bacio topovski udar. Ja mislim da je ovo poražavajuće za Republiku Hrvatsku, jer ja sam bila prošle godine na Beogradskom Prideu, oni nama nisu apsolutno mogli prići. Dakle, Srbija je pokazala da može se izboriti sa huliganima i fašistima, Hrvatska to u ovom trenutku pokazuje da ne može. Samo malo dalje u Vodicama glazbeni je festival okupio brojna imena hrvatske estrade, no unatoč glazbi i dobrom raspoloženju, tema splitske sramote zasjenila je razmišljanja o stylingu i novim ljubavima u celebrity svijetu. S jedne strane je to jako hrabro, naš doći u Split. S druge strane, gledaj, ako znaš da je nešto, da su ljudi protiv toga, znači manjina je za to, onda nemoj ići. Estradu je također šokirala izjava kolege Mladena Grdovića, koji je nakon Prajda izjavio pedre treba zapaliti, pa će zbog toga i on biti priveden. A to uistinu nije lijepo, mislim, to mi je ono izjava prestrašna za osudu, naravno. A tomu nije trebalo. Da, tomu nije uistinu. Mi smo vrlo tolerantni. Apsolutno. Ne zanima nas ničija seksualna orijentacija. To mi je strašno što se dogodilo u Splitu i ta izjava mi isto bez veze, jer ja uopće ne mogu pojmiti da postoje ljudi koji tako razmišljaju. Da mi nismo u stanju nadiš se od tih nekih životinskih nagona da bacamo kamenja. U svu strku spomenuo se ipak još jedan estradni rat. Poznato je da nakon Dore ne pričaju žaki članovi kolonije, no nove slasne izjave kojima su se počastili zasigurno su još produbile zategnute tenzije. Kolonija savjetuje žaku nek ide na svaku Doru do kraja svog života. Ja mislim da je to najpametnija odluka u životu. Nakon 7. puta mislim da na 8. put možda budemo sreći. On je vrlo djetinja za čovjeka od 40 godina. Ponaša se kao neko koji ide u 5. razred i to mi je užasno žao. Osim toga je čak izjavio da mu je žao što je sa mnom ikad surađivao. Evo, ja ću ga pozdraviti i reći da meni nije žao, ja sam iz te suradnje jako puno naučio. A što smo mi naučili i jesmo li što naučili? Zanimljivo glazbeno druženje sa CMC festivala ostalo je tako u sjeni priče o najružnijoj slici koja se početkom ljeta u Dalmaciji mogla desiti. Umjesto da dokažemo da je drukčiji svijet moguć, samo smo potvrdili da za promjene očito još nismo spremni. Stojimo na vratima Europske unije čvrsto držeći kvaku, ali ih istovremeno umjesto prema naprijed, očito povlačimo prema sebi, unatrag.